Ja sam Ana, Perina najstarija kćer. Tko se još sjeća Pere? Pero je umro prije 30 godina. I ja sam tuđa vlastitim stopalima i kolačićima od blata na igralištima zaraslim travama. U mojim kostima već pola stoljeća talože se tragovi asfalta. Godine mog djetinjstva ozvučene su Perinim imenom. Pero. Svi su ga tako zvali. Samo ponekad, poneko, Brčina. Ne zbog brkova, zbog prezimena. Priznajem, nisam voljela to prezime. Mislila sam uz oholena ne pristaje djevojčicama. Ni Peri nije pristajalo. Pero nije bio brkat. Svjetlokos, s plavim očima. Pero je bio ljudina. Ljudina su ga zvali. Majstor. Majstor su ga zvali. Više nema ni majstora, ni ljudina. Pere se rijetki sjećaju. Ja, Ana, Perina najstarija kćer, na njegove godišnjice u dnevnoj sobi palim svijeće. Groblje je daleko, otužno i ima previše uvelog cvijeća u plastičnim vazama. Šutim, obučena u boje zahvalnosti za zidove koji su pjevali, šaputali, smijali se i sućutno zanijemjeli kada je trebalo. U svojoj dnevnoj sobi od sjećanja klešem brdašce, stari hrast, kapelicu, mramornu ploču s urezanim imenom i nekoliko šutljivih stečaka. Njihova šutnja nataložilo se u tragovima mojih stopa. Starost dočekujem u zimzelenoj krošnji, izrasloj iz njegovog korijena. Pričam mu o sjemenkama koje su nabubrile, proklijale i na moje oči pretvorile se u moćna stabla. Na koži mi je izbio osip od ponosa. Ja, Ana, Perina najstarija kćer, u ovim kasnim godinama još uvijek rastem, širim se. Podupiru me zidovi ljudine, majstora, mog tate, Pere.